Dočekali smo i to. Riječko trkačko dijete Homosi Teć napokon je postalo punoljetno te slavi svoj 18. rođendan. Pratili smo ga i veselili se njegovim dječjim danima, podupirali ga u njegovim tinejdžerskim avanturama te danas zajedno s njim slavimo njegovo odrastanje i punoljetnost. Ali koliko nas još uzbudljivih godina samo čeka. Još će nas dugo učiti kako uživati u trčanju, kako provesti jedan divan dan u društvu obitelji, prijatelja, kako provesti jedan dan bez buke automobila, autobusa i kamiona i bez tipičnog gradskog šušura. I dalje će nas učiti kako živjeti na zdrav i sportski način. Priča o jedinstvenom hrvatskom festivalu sporta i rekreacije krenula je u subotu ujutro. U iščekivanju najveće ulične utrke Homosi Teć i riječkog polumaratona, koji će se održati u nedjelju, na subotnji dan Korzo je bilo rezervirano za prezentaciju sportskih klubova i udruga. Bilo je tu svega, da nogomet snažno utječe na emocije ljudi diljem svijeta i da je to sport koji nosi titulu najvažnije sporedne stvari na svijetu, dokazali su nam mali nogometaši nogometnog kluba Orijent. A nakon njih svoje loptačke vještine pokazale su i mlade nogometne nade iz HNK Rijeke, koje ni kiša nije spriječila da izađu na teren i dokažu nam da su pravi nogometni znalci. U isto vrijeme na drugom terenu svoje trkačke krugove nizali su mladi triatlonci iz riječkog kluba Rival. Lucija i Leo već se nekoliko godina bave triatlonom. Iako su se okušali i u drugim sportovima, sebe su pronašli baš u triatlonu. Zašto? Pa zato jer je jednostavno drukčiji, zabavan i zanimljiv, kažu nam mladi triatlonci. Evo što kaže Lucija koja se triatlonom bavi posljednje 4 godine. Pa evo ja sam od malena sam u sportu i puno sportova sam probala i nekako sam se baš pronašla u triatlonu. Tu su 3 sporta, plivanje, trčanje i biciklizam i stvarno sva 3 sporta su odlični za rekreaciju. Možete se baviti profesionalno i ne morate. Triatlon mogu svi odrađivati, jako je zabavan i možete s nas puno prijatelja i preporučam bez stvarno svima. Nakon kratkog razgovora, triatlonci smo ostavili da odrađuju svoje trkačke dionice i pažnju usmjerili k još jednom sve popularnijem sportu među mladim sportašima – bočanje. No bočanje se voli i uči od malih nogu. Mateo Načinović iz bočarskog kluba Vargon izbijanje kugli jednostavno je u krvi. Ljubav prema ovom sportu prenio je njegov nono. I nono je očito bio u pravu kada je mladog bočara potaknuo na bavljenje ovim sportom, jer mladi Mateo već sada iza sebe ima vrhunske rezultate. Prvak je Hrvatske u brzinskom izbijanju. Mateo je pozvao i ostale zainteresirane da se okušaju u bočanju. Pa nek dođu, nek probaju jer ništa i neće biti ako ne, samo mogu trenirati, to je to. Na Korzu nije nedostajalo ni elemenata borilačkih vještina. Svoje poteze demonstrirali su nam članovi Karate saveza Primorsko-goranske županije, no veliku pozornost privukli su članovi Taekwondo kluba Sušak. Ovaj mladi momak bez ikakvih problema može razbiti ovu poprilično čvrstu ploču. I to ne jednu, već 2, oprostite 3, ipak 4. Ma ovo je fenomenalno. No jeste li možda poželjeli svladati osnove rekreativnog boksa u kratkom vremenu, steći odličnu kondiciju, izbaciti iz sebe negativnu energiju? Rješenje za vas imaju sportaši iz boksing i crossfit kluba Predator. Ove djevojke i momci pokazali su nam da se bačva za pivu ili pak traktorska guma može koristiti i u sportske svrhe. Zaista nevjerojatno. 9-godišnji Leon ovim se sportom bavi pola godine i kao pravi profesionalac dočarao nam je dijelić atmosfere s njihovih napornih treninga. Prvo trčimo par krugova, pa se onda zagrijemo, pa onda klackalice, pa nekad je intervalni trening, nekad crossfit i nekad je boks. Boks nije grub sport rezerviran samo za zločeste dečke, ljudi su u zabludi. On je jako dobar za djecu i djevojke, kaže nam trener Dejan Tonsa te objašnjava. Cilj nam je obilazak škola u Rijeci gdje propagiramo nenasilje. Znači, ako te neko naljutio, iskali se na vreći koju smo ostavili u školi na mjesec dana, nemoj se tu s prijatelji. Ne? Na ovu akciju riječkih boksača možemo samo reći bravo. Bilo je tu još svega. Svojim umijećem prisutnima su dah oduzimali mladi gimnastičari i gimnastičarke, jer ovo ne može baš svako. Svaka čast! Uz vesele ritmove uvijek atraktivnih riječkih mažoretkinja koje su svojom ljepotom i plesnim i akrobatskim umijećem uspjele privući mnoge znatiželjne poglede prolaznika,
Polako se primicao kraj subotnjeg sportsko-rekreativnog dana. Kraj je bio rezerviran za nogotenis, točnije prijateljsku utakmicu hrvatske i mađarske reprezentacije, koja je bila savršena točka na i onako već uspješnog sportskog odrađenog dana. No, to je bila subota. Savršena uvertira za ono što nam tek slijedi. Korak po korak došli smo i do nedjelje, dana kojeg su mnogi s nestrpljenjem čekali. Varljivi travanj nije zadržao dobar dio Riječana u svojim domovima, domaći, ali i puk iz riječkog susjedstva nije iznevjerio tradiciju. Unatoč olovnim oblacima, prvo sporadičnim strelicama kiše, u nedjeljno prijepodne riječku žilu kucavicu preplavila je rijeka trkača koja je nestrpljivo čekala da utrka krene. Trkači su na svojim mjestima, sve izgleda savršeno i spremno za početak jubilarnog 18. Pomosi teči. Dijeli nas svega nekoliko trenutka do početka najmasovnije ulične utrke u Hrvata. Da je sve spremno za početak potvrdio nam je i Zoran Medved iz Rimaratona. Točno 15 minuta do početka, sve je spremno. Trkača ima jako puno, ne znam točno koliko ih se odazvalo, ali znamo da ih ukupno po prijavama ima preko 700 na stazi. Eto, koliko će ih završiti ne znamo. Uoči starta uzbuđenje raste. S jedne strane građani koji su došli podržati trkače, potom djeca, mladi riječki sportaši, svi jedva čekaju da Pomosi teć napokon krene. Ipak najveće uzbuđenje moglo se osjetiti kod naših polumaratonaca koji za zadatak imaju prijeći čak 21 km. Mile Vukelić iz Gospića već godinama aktivno sudjeluje u riječkom polumaratonu i izuzetak neće biti ni ova godina. Već tradicionalno, ne znam, ja možda već 5-6 godina dolazimo, tako iz godine u godinu, lijepa trka i... Znači poznata vam je trasa do Poznata. I prije smo su Ubloka išao iz Lovrana i tako, ali... Ova kiša, oblaci će vam... A ne, to milina, taman, osvježenje i tako da će... A da je svrha polumaratona osim natjecanja i jako dobra zabava, potvrdila nam je odlično raspoložena Zagrebčanka Ana Grmuša. Tu sam sa frenicom, vjerojatno ćemo biti zadnje, ali nas boli briga, idemo se malo zabaviti tako. Gradska ura pokazivala je točno 10 sati i 30 minuta, samo se čekao znak da se korzom još jednom počne prelijevati rijeka trkača. I eto, krenulo je. Riječko korzo iz šetnice se pretvorilo u atletsku stazu i krenuo je 13. riječki polumaraton. Korzom se prelijeva rijeka trkača polumaratonaca koji jure prema trgu Bana Jelačića gdje će napraviti okret i nastaviti prelom. Samo par minuta kasnije slila se nova rijeka trkača, krenuo je pravi Pomosi teć s kojim je zajedno trčalo oko 8000 ljudi. Bilo je tu more rekreativaca koji guštaju u trčanju, nonići i nonice, dječja, vrtićke i predškolske dobi koja uživaju u sportu i druženju sa svojim vršnjacima. A što rade naši polumaratonci? Evo ih, jure i za sobom ostavljaju prijeđene kilometre. Kenijci i ove godine, barem za sada, neuhvatljivi za ostatak natjecatelja. No, vratimo se mi još malo u utrci građana Pomosi teć. Građani su kao i svake godine imali nešto jednostavniju rutu, krug po centru grada, do rive i natrag na korzo. Neki su trčali, neki su lagano hodali i čakulali, no nije bitno. Glavno je bilo da se kreću i da barem na jedan dan u godini zajedno provedu živeći zdravo i u sportskom duhu. Sudionici su uglavnom bili oduševljeni kako masovnošću utrke, tako i mogućnošću da trče ulicama kojima se inače voze automobili. Čak se i nebo smilovalo, te iako je od ranog jutra povremeno sipila kišica, za vrijeme održavanja utrke odlučilo prestati slati kapi kiše. A oduševljenje utrkom s nama je podijelila Italijanka Ana. Ja sam iz Italije, a živim ovdje za Udruga za bolji svijet. I ja sam bila na mala, a i moji kolegi, i on je Paolo, on je išlo za polomaraton, za prijatelj koji ide na kolima. A mladi Fran atleta je samo takav, bavi se s čak 5 sportova u slobodno vrijeme. Bavljenjem sportom, njegov je stil života, trčanje je samo još jedan sport u kojem potpunosti uživa. Sad sam trčao maraton već 4 godine za redom, imam 11 godina. Prvi maraton koji sam otrčao je bio dječji, to sam sa vrtićem prešao. Ostala 300 trčao ovaj maraton, ali mi nije prva dva dobro prošlo. Ovaj put mi sam zadovoljan i to je to. No nekima je poput
ovog slatkog mališana Patrika utrka bila pomalo teška. Bilo je naporno, bilo je teško i bilo je stvarno jako teško. Utrka Homosi teči je završila, a pogledamo li opet prema startu vidjet ćemo nešto posebno. To posebno su brojni klinci iz vrtića s mamama i tatama kojih je na DM Baby Bonus skup bilo nekoliko tisuća, pa i oni najmanji koji su jučer napravili neke od svojih prvih koraka, zbog čega je korzom vladao popriličan šušur, posebno u trenucima kada su se spremali istrčati sa startne linije. No prije samog početka utrke stiglo se i malo začagati uz vesele melodije, a ova dva momčića, kojima se pridružuje lijepa mlada dama, pronašli su itekako zabavan način za zagrijavanje prije samog starta. I evo ga, krenulo je gotovo 1000 klinaca, njihove mame i tate preplavile su korzo. Neki su trčali, neki hodali, no jedno je bilo zajedničko svima, zadovoljstvo i osmijeh na licu. Super! Malo smo umorne, ali dobro. Jeste puno trčale? Da. Znači nije vam bilo naporno? Malo je. Inače nešto trenirate ili? Ples, balet. Koliko ste trčali? Puno ili? Malo. Znači koliko? Minutu, 2, 3, 10? Jedno oko 10. No nakon hrabro odrađene utrke, klincima je uslijedio ipak onaj zabavniji dio, nagrada. Neki su nagrađeni finim sladoledom, neki su za nagradu dobili balon, a nekima nije bilo dovoljno trčanja od korza do gata Karoline Riječke, pa su odlučili napraviti još poneki krug na prometnom poligonu. Uglavnom, jedino bitno bilo je vidjeti zadovoljstvo i sreću na dječjim licima, jer na kraju krajeva nije bitno tko je došao prvi, bitno je sudjelovati i uživati u sportu. A da je to bio i jedini cilj, potvrdila nam je i Anđela Ramljak iz DM-a, koji je bio pokrovitelj utrke mališana. Cilj nam je pokazati kako je kretanje važno za zdravi život, a istovremeno može biti i zabavno. Isto tako nam je važno naglasiti da je stjecanje zdravih životnih navika važno od najranije životne dobi, od vrtićke dobi. I drago nam je da su naši Riječani danas u ovome podržali, da su se odazvali u velikom broju sa svojim mališanima, da smo skupa trčali u DM Baby Bonus skupu i da smo se povrh svega zabavili dobro. A da je bitno živjeti u sportskom duhu pokazale su osobe s invaliditetom, osobe čija nam snaga volje daje motivaciju i vjeru da je sve moguće što čovjek poželi. Hendikup izuzetno je bitan dio čitave manifestacije Homosi teči. Njima je ovo iznimno bitan dan, bez obzira koji su došli na cilj, prvi ili posljednji. Krenuo sam zadnji, došao sam zadnji. To je najbolje. Samo pitanje je ima li koja nagrada za zadnje. I dok su sudionici Homosi teči uživali u hrani i taktovima glazbe, maratonci su korak po korak stigli do Preluka, gdje je prvi okrenuo odlični Kenijac Joel Maina Mwangi s fantastičnim vremenom 31 minuta 39 sekundi. Njega je u stopu pratio još jedan odličan Kenijac, Elis Kiprutić, dok je najbolji Hrvat na pola staze bio Goran Grdenić rezultatom 34:01. U ženskoj konkurenciji također nije bilo puno iznenađenja. Prva je na Preluku krenula Kenijka Gledis Jepkurui Bivot s vremenom 36:52, dok je Barbara Belušić bila najuspješnija Hrvatica na pola staze. Bitan dio ovogodišnje utrke bila je i konkurencija u štafetama, znači timovi od trojice. Svaki za zadatak ima otrčati dionicu od 7 km. U to vrijeme na korzu svi su nestrpljivo iščekivali tko će prvi doći na cilj. Iznenađenja nije bilo ni ove godine, Kenijci su jednostavno pomeli konkurenciju. Prvi je stigao Kenijac Joel Maina Mwangi, stazu od korza do Preluka i natrag u duljini od 21 km, istrčao je u vremenu 1 sat, 2 minute, 47 sekundi, čime je postao najbrži natjecatelj u povijesti utrke, nadmašivši dosadašnji rekord za 7 sekundi. I'm happy to be first time here and won the race, despite very steep course, down and up, but I try on my best, I push hard
and I'll come winner. Drugo i treće mjesto zauzeli su njegovi sunarodnjaci Eliša Kiprotić i Wilson Kamah, a četvrti na cilj utrčao Mađar Nađi. Peto mjesto pripalo je Hrvatu Goranu Grdiniću, koji je polumaraton utrčao za sat, 8 minuta i 7 sekundi. Zadovoljan sam ostvarenim rezultatom i plasmanom jer sam bio prvi Hrvat, ali često što nisam bio među prva 3 ukupno, ali jaka je konkurencija bila. U ženskoj konkurenciji prvo mjesto pripalo je, na čuda, Keniki Gladys Jepkurui Bivot, koja je na cilj stigla za sat 13:49. The race was fair for me. When we started at it, I was tired, but after some 5 kilometers, I felt so fresh, then I continued with tempo. Yeah. Nakon odlične Kenike, druga u cilj dotrčala je trkačica Elena Cirlan iz Ruande, dok je odlično treće mjesto osvojila Barbara Belušić, labinska atletičarka i višegodišnja državna prvakinja. Jako sam zadovoljna prvenstveno zbog toga što sam popravila svoj osobni za skoro 2 minute i tako stvarno, počela sam rezerviranije, bila sam na početku negdje 5. u ukupnom poretku cura, ali dobro sam se tempirala, prolaze i sve, tako da sam jako zadovoljna s tim. Pod motom trči kad god tisuće malih i velikih trkača, amatera i profesionalaca preplavilo je ulice u središtu Rijeke, a kiša koja je stalno prijetila nije uspjela poremetiti riječke planove, te je i 13. riječki polumaraton uspješno okončan. Radovan Šoljaga itekako ima razloga za zadovoljstvo. Usprkos eto vremenu koji nije popularno za ovakvu manifestaciju, bilo očekivani broj natjecatelja u svim ovim segmentima trčanja, od homositeć, dječje utrke koja je bila impresivna, a polumaratonaca je bilo otprilike 500 i nekoliko i 50, sad vidjet ćemo koliko je ušlo u cilj. A da je homositeć postao svojevrstan simbol grada na Riječani prepoznali su i sponzori poput Jadran Galenskog laboratorija te Porsche Inter Auta Rijeka. Pa misija Jadran Galenskog laboratorija je unapređenje kvalitete života kroz brigu o zdravlju čovjeka, s time što smo i u sjedište na tvrtke i u Rijeci, onda to daje zaista puni smisao da kao sponzori podržimo ovakvu jednu fenomenalnu zaista manifestaciju gdje slavimo i sport, i rekreaciju i zdravlje. Volimo sport, volimo natječaj, tu smo, zajedno smo Rijeka. Ali i doktor Miškulin, koji je trkačima pokušao pokazati koliko je bitno zdravlje, ujedno i dobra fizička pripremljenost, a također je dao savjet što učiniti kad jednom završite s napornom utrkom. Nakon utrke naravno ne treba se zaustaviti odmah, treba se istegnuti, treba iskoristiti masažu ukoliko je moguće i jednostavno ne stati odmah nakon utrke. Riječki gradonačelnik Vojko Obersnel bio je zadužen za označavanje starta svih utrka, a u središnjoj homositeć utrci središtem grada i sam se ukušao tek na nekoliko stotina metara zbog slabe trkačke forme. Pa bilo je odlično, evo, iako je kiša malo prijetila, na kraju se ukazalo sunce, korzo prepuno trkača, od polumaratonaca do ovih najmlađih. Mislim da je to najbolji dokaz koliko Riječani žive uz ovu manifestaciju. I evo nas na samom kraju. Što reći? 18. homositeć uspješno je priveden kraju, trčalo se, smijalo, širila pozitivna energija, a osjećaj zajedništva bio je vidljiv na svakom koraku. Bravo Rijeka, bravo trkači i svi sudionici. Neka nas sljedeće godine bude u još većem broju. Oh, the devil's in the details.